Studirala sam u Londonu kao EU student, a da se danas prijavljujem ne bi to mogla. Ljudi misle da je dovoljno biti dovoljno dobar, no toliko puno stvari dolazi iza tog uspjeha koji se vidi na kraju. Bok ekipica, danas ću vam objasniti kako sam se ja upisala na studij u Londonu, što je danas totalno drugačije i zašto većina ljudi misli da danas ne može, iako nije problem u njima. Bok, ja sam Dora, danas sam pjevačica na kruzerima, snimam svoj život na društvenim mrežama i dobivam toliko pitanja kako sam dospjela ovdje na brod, a zato vam objašnjavam i svoje školovanje. Ako si ikad razmišljala u studiju u Velikoj Britaniji ili vani, bilo to u umjetnosti ili si se samo pitala jesam li zakasnila, ovaj video je za tebe. Jer ja nisam imala plan B, imala sam samo odluku i disciplinu. Kako sam se ja upisala? Long story short, završila sam osnovnu glazbenu školu, srednju glazbenu školu paralelno sa gimnazijom i nisam znala da li da idem na akademiju muzičku u Zagrebu, ali to bi onda trebala ići, ako se želim baviti pjevanjem, na operno pjevanje. Htjela sam si još istražiti drugih opcija i možda čak ići van i budući da mi stric živi u Londonu, rekla sam ajmo vidjeti kakve audicije za koje faksove imaju u Londonu. Oduvijek sam obožavala muzikle i prijavila sam se na nekoliko audicija za musical theatre colleges, odnosno fakseve universities za muzikle. Njihov preduvjet zapravo bio je završena matura koju sam imala, znači 3 osnovna predmeta, hrvatski, engleski, matematika, i položiti audiciju. Budući da sam se ja prijavljivala za faksove 2019. godine i išla na audicije tada je sustav izgledao drugačije nego danas. Zbog Brexita. Tada su svi učenici, neovisno iz koje si zemlje, išli u jedan koš, bilo da si ti iz Hrvatske, Rumunjske, Bugarske ili iz Engleske, ideš na tu istu audiciju i prijavljuješ se na isti način. Iako sam ja bila EU student, mogla sam se, kao i ostali Englezi, prijaviti na audiciju. Naravno, trebao si platiti za audiciju, ali to je sad druga priča. Ako među tisućama prijavljenih upadneš, školarina ti je 9250 funti godišnje. Ja si to tad ne bi mogla ni priuštiti, ali htjela sam svejedno otići na audiciju i vidjeti šta bude. Na audiciji se tražilo pjevanje, ples i gluma. To je sad za drugi video, napišite mi ako želite i to znati što se tražilo na audicijama. Za audiciju sam se pripremala cijelu zadnju godinu mature, išla na sate glume individualne, plesala sam još od malih nogu u raznim plesnim klubovima i na natjecanjima, a pjevala sam u glazbenoj školi još otkad znam za sebe. Trebala sam naći sama svoj monolog i audicija je koštala negdje oko 50 funti. Išla sam na audicije za 5 škola i nakon 10 dana saznala da sam položila prvu svoju audiciju za Bird College u Londonu. I onda me lupila stvarnost da su to ogromne pare i da ja ne znam kako ću si ja to priuštiti, iako sam sad prošla audiciju. I tražila sam sve žive školarine, slala sam mailove na brendove hrvatske, banke, no niko mi nije odgovarao ili je odgovor bio ne. No tad 2019. prije Brexita svi učenici su imali jednaka prava i ja sam shvatila da si mogu uzeti zajam u Engleskoj. To je bila odluka da idem all in i sad nema vraćanja. Mislim, ja sam među tisućama položila tu audiciju i glupo mi je sad od toga svega odustati. A ko zna gdje će me to dovesti. Poanta priče je kad nešto odlučiš, nema tebi niko ništa za reći. A sad, zašto ti to danas ne možeš u Engleskoj? Nije stvar talenta, nije stvar u tebi, nego u sustavu. Otkad se dogodio Brexit, odnosno Engleska je izašla iz Europske unije, ne idu svi studenti u isti koš. Ti se i dalje možeš prijaviti na audiciju, ali ti si za njih international student. To je prije bilo Britanci i EU studenti u jedan koš, a internacionalni studenti, odnosno iz Australije, su išli u drugi koš i oni su plaćali duplo više. Odnosno ovoliko. Sad, zbog Brexita, Britanci idu u jedan koš i plaćaju 9250 funti godišnje, a svi ostali, čak i ako si iz Europske unije, idu u drugi koš i plaćaju ovoliko. Oni plaćaju international fees. UK loans, odnosno britanski zajmovi, više ne vrijede za europske studente. I to od 2020. godine. Što se meni dogodilo i što je zapravo poanta zašto vam snimam ovaj video,
je da sam htjela ići na audiciju zimi 2019. u 12. mjesecu, ali termin audicija bio je između 9. mjeseca sve do 6. I ja sam odlučila ići što ranije na audiciju, odnosno da se riješim i da odradim to u 12. mjesecu. I hvala Bogu da jesam, zato što je onda u 3. mjesecu lupila korona i da sam čekala doslovno 3 mjeseca kasnije. Ti ljudi koji su si postavili termin u 3., 4., 5. i 6. mjesecu, oni su morali to odrađivati online, odnosno preko videa. Odnosno nisu uopće bili tamo, profesori ih nisu uopće vidjeli, nisu vidjeli prostor i od tad sam si rekla sve što želim napraviti moram napraviti odmah, jer nikad ne znaš što će se dogoditi. Ljudi misle da je dovoljno biti dovoljno dobar, no toliko puno stvari dolazi iza tog uspjeha koji se vidi na kraju i istina je da novac i status odlučuju i okolnosti. Ako ti 2026. želiš izaći van i studirati, moraš igrati totalno drugačiju igru. Postoje naravno opcije za besplatne ili jeftinije faksove u, na primjer, Njemačkoj, Nizozemskoj. U Barceloni postoji jedan jako dobar faks. No to je sad za drugi video ako planirate studirati muzikle vani. Na kraju se dogodilo to da sam ja uspjela dobiti britanski zajam i da ga otplaćujem samo ako u godini dana zaradim više od ovog. Što se vjerojatno neće dogoditi dok nemam full-time job u Britaniji. Realni troškovi bili su da sam trebala raditi vikend poslove, da su mi roditelji trebali slati novce od doma i bilo je jako skupo, iako i Hrvatska danas postaje sve skuplja, ali ti danas ne bi mogao dobiti taj britanski zajam. Kao što sam rekla, pokušavala sam dobiti neke podrške, neku financijsku podršku sa svih živih strana iz Republike Hrvatske i nisam to mogla dobiti. Neke institucije daju podršku za master's course, a ja sam završavala bachelor's degree, odnosno preddiplomski studij od 3 godine. Ako se pitaš kako sam nakon faksa dobila posao na brodu, kako izgleda realan put u ovoj industriji i zašto sam na kraju dana snimila video Odustajem od brodova, napiši mi posao u komentaru. I snimit ću ti nastavak u kojem to sve objašnjavam. A klikni ovdje za moj prethodni video gdje objašnjavam zašto odustajem od mog trenutnog posla rada na brodovima. Hvala vam na gledanju i vidimo se u sljedećoj epizodi Ispod palube.